Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Točku gledišta. Na temu sutrašnjeg najavljenog prosvjeda medicinskih sestara i tehničara te nemedicinskog osoblja gostuju Ana Prlenda iz Dubrovačke podružnice Sindikata medicinskih sestara i tehničara i Marko Lipotić iz Samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi. Emisiju vodi i uređuje Marija Njavro. Dobar večer, poštovani gledatelji, u još jednoj točki gledišta. Evo, uvodno ste čuli uoči sutrašnje prosvjeda medicinskih sestara, tehničara i nemedicinskog osoblja. Sa mnom ovdje u studiju predstavnici sindikata, kao što smo evo već vas i predstavili, gospodin Lipotić i gospođa Prlenda. Dobar večer i dobrodošli u točku gledišta. Dobar večer i hvala na pozivu. Sve je spremno za sutrašnji prosvjed, sindikati više nemaju milosti. Došlo je, što se kaže, voda do grla. Nakon što je ministar zdravstva Vili Beroš ispunio sve zahtjeve liječnicima, na red su došli medicinske sestre, tehničari i nemedicinsko osoblje. Vi također tražite veće plaće. Gospođo Prlenda, što vas sve muči, zbog čega izlazite na taj sutrašnji prosvjed, koji je organiziran sutra u 11 tako, ispred opće bolnice Dubrovnik. Mislim čak da je opća bolnica Dubrovnik jedna od prvih koja izlazi na taj prosvjed uz KBC Dubravu i u Splitu bolnički centar. Tako je. Mi smo prvi skupa sa Zagrebom i Splitom. Pa evo, cilj ovoga prosvjeda je, mislim, pokazati da se sestre ne trebaju omalovažavati. Ne samo sestre, nego evo i ostalo nemedicinsko osoblje. Smatramo stvarno da, mislim, nije u redu da se sada da se nije trebalo udovoljiti liječnicima, bez daljnjega trebalo je, ali trebalo je i sestrama i ostalom medicinskom i nemedicinskom osoblju. Evo, trebali bi nam, na primjer, pokazati da smo, ne znam, da bi nam trebalo dostojanstveno u stvari platiti rad, da im značimo u stvari, jer bez sestara smatram da sustav zdravstva ne može funkcionirati. Također, opet ponavljam, bez ostalog zdravstvenog i nezdravstvenog osoblja, tako je. Medicinske sestre i tehničari su zapravo jedni, ali naravno, evo, uz nemedicinsko osoblje, ali pogotovo medicinske sestre i tehničari su doista jedni od stupova zdravstva. Pa evo, mi stalno spominjemo kako nas nema, kako nas samo u našoj bolnici nedostaje oko, kako je kolega Večerin rekao, 380 i koja sestra ili tehničar. To je doista velika brojka. To je stvarno velika brojka, da. To je skoro 400 medicinskih sestara i tehničara nedostaje u Dubrovačkoj bolnici. U stvari mi rečemo da u nas jedna sestra radi za tri sestre. Pa mislim da ovo što tražimo da stvarno niti je vele, niti je išta, mislim, što ne zaslužujemo. Evo, znači, to je stvarno... Tražite 10%. Tako je. Ovo što nam oni nude, mislimo, 3-5%, kako sam se informirala i pročitala, 2013. godine je koeficijent spušten za 3%. Prema tome, ako daju tih 3%, oni ne daju ništa. Vraćaju samo to što su uzeli 2013. godine. Prema tome, 10% je sasvim korektno. Vjerujete li da ćete uspjeti u tih, da ćete dobiti tih 10%? Pa ja vjerujem da da. Ja vjerujem da da. Evo, stvarno, mislim, do sada smo... lijepo surađivali sa vladom, sa svima, pa evo se stvarno nadam da će pogledati, sagledati situaciju, izaći u susret da sindikat ne bi morao ići u štrajk, što je isto najavljeno ako prosvjed ne uspije. Da, da nisu slučajno liječnici izašli prosvjedovati, biste li vi? Pa evo, pretpostavljam da ne, ali tražimo ravnopravni status. Prema tome, znači, nakon što se njima udovoljilo, onda i vi tražite da se i vam udovolji. Nemedicinsko osoblje, vi samo ne pokrivate nemedicinsko osoblje, nego i ostale... A tako je, mi pokrivamo i jedan dio zdravstvenoga, kao što su radiolozi, laboranti, logopedi, ima tu još onaj ljekarne, tako da ono, ima nas dosta. Znači, naš sindikat pokriva i medicinsko i nemedicinski dio onaj u zdravstvu. Onda su pod vama i vozači, tako je, vozači kuhari, tako je, pod nama su vozači sanitetskog prijevoza, vozači onaj hitne pomoći, kuhari, spremačice, električari, vodoinstalateri, strojari, monteri, administrativni službenici, imamo ekonomsko-financijske poslove, opće i pravne, kadrovske poslove,
nabava, bolnička ljekarna, ima nas dosta. Znači... Onda neće sutra samo prosvjedovati osoblje opće bolnice Dubrovnik, nego ćemo tako imati je i dom zdravlja, tako i hitnu je medicinu. Znači, zapravo objedinjeni ovdje sustav u Dubrovniku će sutra izaći prosvjedovati i tražiti svoja osnovna tako prava. Tako je. Mi smo pozvali da dođu, da nam se preduže kolege i članovi, ne članovi, i sa doma zdravlja, i sa Zavoda za javno zdravstvo, i sa hitne pomoći, i naravno iz ljekarni, tako da ona nas ima u što većem broju, da pokažemo da smo i mi jedan kotačić mali u zdravstvu, tako da se, mislim, ne želimo nikoga podcjenjivati, svaki posao je ovdje, Bože moj, za svakog, tako da ono, idemo dalje, plaće su i ovako male, s njima se ne može. Kolike su vam plaće, se može taj evo, ja podatak spomenuti? S nama radi jedna njegovateljica. Dobro. Mi smo se smijali tome, ali to nije smiješno, nego je žalosno. Radi svako jutro od 7 do 3 i mislim radi. Tu čovjek nema što reći. Vozi, pacijente nam pomaže preslačiti svašta nešto. I smijali smo se kad je rekla da ima za pokrit kredit i da joj ništa ne ostaje. Ali to je nama bilo smiješno, ali nije smiješno, žalosno je. A kolegica koja radi u smjeni, sa svim noćnim, sa svime što imamo dodatke, dobila 903 eura. Što je stvarno ispod svih standarda Europske unije. Da. Stvarno smo debelo ispod. Da. Toga je ministar svjestan i to ministar zna. Međutim, evo ja, dok sam se malo pripremala za emisiju, sam naišla na njegovu neku izjavu iz nacionalnih medija. On tvrdi da u ovom trenutku nije realno da idu plaće za 10%, a kaže da će se mijenjati zakon o plaći i da će biti prilike za povišice i kroz uredbu do kraja godine. Pa evo, ja bih se nadovezao na kolegicu Anu i na ministra u izjavu, znači to da nema potrebe za tim. Evo, ja ću vam sada reći spremačica. Dobro, vi imate znači podatke koje su službeni. Ima ja podatke, tako je, ovo su bruto ona iznose, znači spremačica koja radi u općim bolnicama, ne samo u nas nego u svim, i domovima zdravlja i ona Zavodima za javno zdravstvo, ima koeficijent 0,631. Dobro. I njoj je plaća sa osnovicom i s ovim koeficijentom 569 eura bruto. To je plaća. A stvarno, sa, tako je, sa premačica odrade posao samo takav. To je bez dodataka. Sa dodacima da ima 14% dodatak na plaću i dodatak 18% na minuli rad, to je 20 godina radnog staža, ta spremačica ima 765 eura bruto. To vam je znači neki 650 eura neto. Strašno. Katastrofa. Mislim, ne mogu se pokriti osnovni životni troškovi u Dubrovniku. Ništa. Ako ćemo još uzeti u obzir da je netko od spremačica podstanar, da živi tako u podstanarstvu, da ima kredit. Da, ima i da to je onda život na jedna je na cijelom katu, jedna je na 21 sobu. Da. To nije realno. Evo, Marko mi je malo prije dok smo čekali emisiju dobro rekao da ih nedostaje oko 25. Tako je, tako je. To je značajan broj. To je tako stvarno, je, mislim. A plaće su im, mislim. Mizerne, nikakve. Tako je. Baš život na rubu siromaštva. Ma, tako je. Baš tako. Ja da mislim da nije na rubu, nego je baš siromaštva. Evo. Ako ćemo ovako s ovim cijenama, sa inflacijom, sa svime, ovo je stvarno sramotna plaća. Jeste li trebali prije onda ići u prosvjet? Pa ili mislite rekla da je ovo najbolji trenutak koji se mogao dogoditi? Pa po meni je najbolji mogući trenutak. Ako su ispoštovali liječnike, smatram da bi trebali ispoštovati i nas. Nama su pregovori za osnovicu trebali se nastaviti u 9. mjesecu, nadam se i da hoće, za javno zdravstvo, mislim, za državne službe. Nama je u stvari plaća rasla nešto 9. mjeseca, 2%, skupi se tu nešto, ali i dalje je to stvarno nedovoljno. I dalje je to za naše uvjete u kojima radimo užasno malo. Da. Mislim, uvjeti u kojima radimo su teški i neko bi to trebao prepoznat. A očito evo. Tako je. Mislim, moramo doći do ovoga poteza da bi nas neko uopće doživio. Jer naš sindikat je krajem ožujka poslao poziv na koji se još uvijek do dana današnjeg niko nije odazvao. I zato i idemo sutra sa prosvjedima. Tako je. Da je bilo ko pozvao, možda se razgovaralo o nečemu, pa dao se dalje neki korak, možda ne bi došlo do mislite ovoga. Mislite li da su namjerno izignorirali taj prosvjed? Ovi vladajući, znači kad govorimo o vladajućima, mislimo na ministra, na predsjednika. Pa evo oni su, koliko sam isto pročitala i slušala, rekli su da nemamo zbog čega ići u prosvjede, štrajk, da nam je to nedozvoljeno i tako dalje. A možda i jesu namjerno izignorirali, da.
Vjerujete li vi da je to namjerno izignorirano? Pa ja vjerujem da jes. Oni smatraju evo, da nema osnove za povećanje plaće. Brojke govore jedno, oni govore drugo. Plaće su, ko što vidite, male. Evo, 1.4. je narasla osnovica za 2%. To vam je svega na plaću spremačice nekih do 15 eura bruto. Ako neko s tim može živjeti svaki mjesec, 15 eura bruto, evo ja mu skidam kapu. A ministru pogotovo ako misli da to nije onaj, da to nisu male plaće. Pa čisto sumnjam da bi ministar bio zadovoljan. Pa evo, ja bi mu dao ovu plaću, pa neko on prova živjeti jedno mjesec dana sa ovakvom plaćom. I bez svih pogodnosti što tako, ima. Tako, i neka radi ovo što rade spremačice i ostali u bolnicama, i monteri, i električari, i svi, i sestre, i tehničari, pa nek proba, pa nek vidi kako će izdržati. Je li se žale medicinsko, nemedicinsko osoblje? Jesu li na izmaku snaga? Ma naravno, naravno. Gledajte, mi uskačemo, godišnji odmore jedva da ih koristimo. Koliko fali ljudi, počevši od medicinskih sestara, tehničara do nemedicinskog osoblja. Imamo tu problem i sa administracijom, administrativnim službenicima. Teško koriste godišnje odmore, tehnička služba isto tako. Kuhinja, da ne govorim, u kuhinji nam trenutno radi student servis. Da nema student servisa, mogli bi staviti ključ u bravu. U kuhinji u bolnici? Tako je. Student servis radi? Mora nam neko raditi. Nemamo, fali nam. Po sistematizaciji bi trebali imati 10 pomoćnih radnika, imamo i 4. Znači, fali ih 6, nema ko radi, nekako se moramo snaći. U higijenskom servisu od 18 pomoćnih radnika u sistematizaciji mi ih imamo 9, 9 ih fali. Od spremačica kojih je po sistematizaciji 75, 50 ih je zaposleno, od toga ih je 13 na bolovanju, radi ih 37. Mislim, u svakom dijelu fali ljudi. U svakom dijelu. Situacija je baš jako ozbiljna. Da, naravno. Nisam znala za ove podatke što ste mi rekli, za ove informacije, da je baš tako loše stanje. Pretpostavljam da je tako u svim bolnicama diljem Hrvatske. Slušajte. Općenito stanje u hrvatskom zdravstvu je već dulje vrijeme na jako klimavim nogama. Da, pa ovako što mene kolege iznose iz drugih bolnica, isto je stanje. Negdje čak možda i gore i pođu raditi u druge firme i u privatne firme. Mi evo, poslodavac, to je bolnica, uredno raspisiva natječaje za električare, za piture, za montere, strojare. Međutim, onaj ko se javi, dođe na razgovor, kad čuje kolika je plaća, pođe ča ili se ne javi niko. Administrator, isto službenici, zadnji možda mjesec, dva dana ih je 3-4 pošlo ča. Tako da, ono, problem veliki. Većina vjerojatno ode raditi i u turizam gdje je zapravo puno veći. Kako se isplati spremačici kod nas rad za 600 eura ili evo sada smo došli do toga da apartmane, mislim, mogu čistiti za 1200-300 eura. Tako je, bili smo i svjedoci nedavnih izjava u novinama da ovdje u nas po gradu privatnici davaju po 1100-1200 eura spremačice, 1400-1500 eura kuhar. U nas kuhar, a koliko vi imate? Možete li pročitati ostale plaće? Rekli ste za spremačice, evo da ovako, gledatelji, da javnost vide koliko ostalo nemedicinsko osoblje. Evo, kuhar ima, znači, dodatak isto, koeficijent je 0,815, dodatak od 14% plus minuli rad, 854 eura bruto. Znači, to je nekih 723 eura neto, ako ne imanje. Pralja u praoni, isto, ona ima malo veći dodatak zato što rade sa infektivnim otpadom. I minuli rad 782 eura bruto. Monter koji ima isto 14% dodatak na plaću, 0,815 koeficijent i 41 godinu staža, ima 993 eura bruto. Kamu se odbije doprinosi, svi, izađe ga plaća do 750 eura neto. Strašno, toliko godina staža. I tolike plaće imaju i električari, i strojari, i vodoinstalatere. Znači, oni su svi na istom koeficijentu, imaju iste dodatke, samo je razlika u minulom radu. Neko ima više godina staža, neko manje, ali to je uglavnom tu negdje. Da. Što se tiče medicinskih sestara i tehničara, tu plaće su, pretpostavljam, identične ili je li vi znate podatak kako se... Pa evo, sad sve podatke nemam, dobro, ali u 95% slučajeva, kako čujem, tipa imam kolegu koji radi isto tako 40 godina, u 9. mjesecu će u mirovinu. On, na primjer, ovaj mjesec nije dobio ni osnovicu. To je, osnovica nam je trenutno 884 eura.
čovjek sa 40, ajmo reći, jednom ili dvije godine staža. To je stvarno sramota. Mislim, i dalje radi od 7 do 3, znači sve moguće dodatke, on nije dobio ni osnovicu plaće. Imam prijateljicu koja radi isto tako jutro popodne, niti jedan mjesec isto tako ne dobije osnovicu. Što znači da naše plaće variraju u redu. Ja radim noćni rad, pa izađem mrvicu više. I naravno odradimo prekovremene sate, dobro, pa nas ti prekovremeni sati većinom izvuku. Ali kad nemamo te prekovremene, naša plaća stvarno izgleda jadno. Evo. Kolegica koja mi radi jutro popodne isto tako niti jedan mjesec ne dobije ni tu osnovicu. Znači, otprilike joj plaća oko 800 eura. Što je stvarno, govorim vam, za odgovornost, za sve što radimo, je stvarno premalo. Evo. Mislim, nemam što drugo reći osim da i ovih 10% je po meni malo, ali od nečega trebamo krenuti. Jesu li vam prekovremeni ti svi koji imate, je li vam to plaćeno? Plaćaju sada sve uredno. Jer znam da je prije bilo problema oko tih prekovremenih. Bilo je, ali to je sada krenulo stvarno s isplatom. Evo, neki su, koliko sam čula, već dobili, neki još uvijek čekaju, ali uglavnom sad se prekovremeni sati stvarno uredno plaćaju. Da. Vi isto. Ma tako je, uredno se plaća, nemamo nikakvih problema s tim što se tiče naše uprave, ravnatelja, reka je koliko god bude trebalo, platit će se, nije nikakav problem. Da. I dosta se plaća. Natječaj tako su da, stvarno stalno raspisani za sve. Stalno su natječaje raspisani. Međutim, za sve. Problem je što se nitko ne javlja. Da. To je problem. Da. To je problem veliki. Strašno. A jeste li vi zadovoljni s upravom? Evo, sami ste sad spomenuli ravnatelja. Jeste li zadovoljni s vodstvom? Pa evo, otkad je ravnatelj Bekić tu i ova uprava koju je on doveo, mi smo jako zadovoljni. Znači, prekovremeni se plaća, izlaze nam u susret. Rad između sindikata i uprave je dobar, nemamo nikakvih primjedbi, sve što nam treba pomognu, daju, tako da ono što se tiče toga stvarno smo u dobrim odnosima i evo, ja se nadam da će to i dalje potrajati. Da će potrajati. I ostati. Ma tako, slažem naravno. Se. A vaš sindikat isto? Pa isto, super surađujemo. Stvarno nemam nikakvi primjedbi, evo ti prekovremeni koji su bili problem, to se stvarno počelo rješavati. Isto tako, koliko god imamo prekovremenih, nikad nije niti jedan od nas zakinut, sve se uredno plaća, sve se uredno podmiruje. I evo, stvarno nemam nikakvu primjedbu. A da vidimo sad što je rekao ravnatelj bolnice Mario Bekić. Danas ga je kolegica Danijela Demarin Hasanović kratko pitala za najavljeni sutrašnji prosvjed da prokomentira. Vidjet ćemo je li vas podržava. A usput nam je i dao odgovor hoće li bolnica normalno funkcionirati sutra tijekom prosvjeda. Idemo cijenjeni gledatelji pogledati pa se onda jako brzo vraćamo ovdje u studio. Mi uvijek dajemo podršku legitimnoj i legalnoj borbi za prava djelatnika, među kojima su i medicinske sestre i nemedicinsko zdravstveno osoblje. Mislim zaista da su te plaće iz našeg iskustva, pogotovo obzirom da se nalazimo u gradu gdje su primanja nadprosječna, zaista ta primanja djelatnika vrlo niska. Nekad su bila ispod hrvatskog prosjeka i jednostavno razumijem te ljude koji se bore za svoja prava i vjerujem da će u razgovoru sa resornim ministarstvom i naći rješenje koje će ih zadovoljiti. Kako će bolnica funkcionirati tijekom prosvjeda? Pa mislim da je prosvjed, kako sam informiran, od strane organizatora, sutra na razini opće bolnice Dubrovnik, ABC-a Zagreb i mislim Splita, preko sutra su druge zdravstvene ustanove, tako po nekakvom principu semafora je prosvjed organiziran. Jasno da, da smo obaviješteni na vrijeme i da ne očekujem neke nesporazume i neorganizaciju što se tiče samog funkcioniranja ustanove. Pacijenti se ne moraju brinuti? Apsolutno ne. Čuli smo ravnatelja bolnice Marija Bekića. Sutra će znači u bolnici sve funkcionirati dok vi budete prosvjedovali. To će biti mirni prosvjed. Tako je. Kako će to izgledati, koliko će trajati, gdje ćete se okupiti, možemo li malo dobiti informacija. Svi ćete se okupiti ispred bolnice. Tako je, okupit ćemo se ispred bolnice. Ovi iz doma zdravlja će doći ispred bolnice, hitne, svi idu prema bolnici. Tako je, glavni ulaz. Svi putevi vode u bolnicu, što se kaže. Glavni ulaz bolnice je 10:50, prosvjed će trajati nekih 15-20 minuta. To je mirni prosvjed, znači bez ovih megafona, bez dernjave, bez rike. Da. Čisto samo evo da upozorimo vladu da ima tu i nas koji radimo isto u zdravstvu,
kojem je zdravstvo ovisno, ajmo reći, o svima nama, a ne samo o liječnicima, tako da evo, ja se nadam da će nas se skupiti u što većem broju i da će nas biti onaj... Koliko ljudi se očekuje? Imate li očekujemo dosta. Ovim putem pozivamo sve građane koji smatraju da su nam stvarno tako uvjeti loši i razočaravajući, da nas dođu podržati ako su u mogućnosti. Postavili ste pitanje, čula sam, hoće li pacijenti patit? Nikako. Nama su pacijenti stvarno uvijek na prvom mjestu i mi ćemo, imamo pravo u stvari na pola sata pauze. Dobro. Mi ćemo iskoristiti tih pola sata pauze, izaći ispred bolnice i tad održati taj mirni prosvjed. Bez dernjave, bez ičega, sve će stvarno biti u redu, nećemo praviti nikakve kazine, ni tišta. Uglavnom, evo, samo želimo što je Marko rekao, pokazati da smo i mi dio zdravstva. Dobro, ovaj put će biti mirni prosvjed. Nakon ovog prosvjeda, sutra što će se održati u Dubrovniku, Splitu i Zagrebu, čuli smo i ravnatelja, drugi prosvjedi će biti preko sutra. Tako, ide četvrtak, ide još četvrtak i petak po drugim ustanovama. A ako se ništa ne riješi, onda... Vidjela sam da se najavljuje i veliki prosvjed na Međunarodni dan sestrinstva 12. svibnja, to je petak, na Markovom trgu u Zagrebu. Je li onda svi planirate ići gore na Markov trg u Zagreb ili kako ćete? Pa evo, iz Dubrovnika za sada pokušavamo. Vidjet ćemo što i kako. 12.5. za sada, kao i svake godine, imamo organiziranu večeru za medicinske djelatnike. Ove godine ćemo pokušati skupiti jedan autobus i poći na Markov trg. Za sada još uvijek ništa ne znamo. Prvo ćemo vidjeti što će biti sutra, preko sutra i petoga, pa ćemo onda dalje odlučivati što i kako bi trebalo. Ali evo, za sada pokušavamo se skupiti pa ćemo vidjeti što će od toga ispasti. Vaš sindikat, planirate li ići? Pa evo, mi bi isto planirali ako se uspijemo skupiti, jer u nas je isto fali na ljudi, tako da teško možemo sad organizirati, ostaviti bolnicu na dan, dva, koliko bi to bilo gore, put, dole. To bi potrebalo sigurno dan, dva. Teško bi nam bilo organizirati neke poslove, kao što sam već rekao, fali nam isto ljudi. Tako vi radite na kojoj poziciji? Vi ste? Ja radim odjel nabave. Dobro. Odjel nabave, tako da i trenutno sam isto radim kao vozač u pripravnosti s kolegom. Onda ste tako na dvije pozicije praktički. Da, to je ono što kažemo, nema radne snage. Tako je, nema radne znači, snage. Znači vi ste ujedno i vozač i u odjelu nabave. Tako je. I vi ste večeras također u pripravnosti. Do sutra ujutro. Da naši gledatelji znaju, ako vam zazvoni telefon, ja vi morate ići iz emisije. Tako da, tako evo, nažalost, nema ljudi u bolnici. Idemo kratko predahnuti prvi reklamni blok, pa ćemo se vratiti ponovno ovdje u emisiju. Dobrodošli natrag, cijenjeni gledatelji, pratite Točku gledišta koja je u cijelosti posvećena sutrašnjem prosvjedu medicinskih sestara i tehničara, ali i nemedicinskog osoblja. Dugo ste godina u bolnici zaposleni. Kakva je situacija danas u odnosu na recimo prije nekoliko godina, evo s obzirom da imamo i situaciju ove inflacije, krize, cijene divljaju? Pa evo, juče je 1.5. 20 godina od kad sam u bolnici. Pa situacija 20, tako je, 20 ljeća. Svaka čast. Hvala. Pa vi ste jedan od vjernih zaposlenika, ako to tako, tako možemo je, tako reći. Tako je, vjeran svoje ustanove, da. Bez obzira na ove sve naravno, nedače. Naravno. Ona, što se tiče situacije, nikad gora što se tiče plaća. Plaće su uvijek bile u boncama male, ali su ostale stvari bile jeftine, tako da se je moglo preživljavati, to je moglo se, ajmo reći, živjeti. A sada s ovim inflacija kako je krenula, plaće se naravno ne dižu u skladu sa inflacijom. Inflacija ide sve gore, plaće ostaju tu gdje su, tako da je ona sad gore nego što je grozno prije bilo. Obroci. Ima osjećaj da je sad plaća manja nego što je prije bila. Da, bez obzira što je više manja tu ista cifra. Tako je. Obroci, kakva je situacija? Je li to isto poskupilo? Pa to, evo, ja nisam baš upućen u to, možda kolegica Ana to više zna. Evo, ja sam počela 2016. raditi. Dobro. Tad smo obrok plaćali 15 kuna, sad smo došli do 25, čini mi se. Ali evo što smo upravo ja i Marko pričali, sve nama to jasno. Cijene su pošle gore, mi nikoga ne krivimo za to. Ali vam hoćemo reći da je sve pošlo gore, pa prema tome imamo pravo tražiti da nam plaća pođe gore. Naprimjer, ono što moram istaknuti je, evo,
Upravo bi opet Marko demantirao me. Dobro. Rekao da su sad naručene uniforme. Slušala sam kolegice koje rade po 40 godina. To nije samo kod nas, tako da se razumijemo. I tipa za svoga radnog staža, eto 40 godina, su dobile 2 puta uniformu. Pa ne onda znam baš je li... one financiraju tako same? Tako je, svak svoje financiraju. Ja sam se sa ocem dugo svađala jer mi nije to vjerovo da svaku godinu, mislim, moraš sebi kupiti tipa i zimske i ljetne klompe i udobne i svašta nešto. I to jednostavno i košta i, mislim, ne kažem da mi je teško izdvojiti jer izdvajam za sebe i moram izdvojiti. Na koncu jer radim 12 sati da bi mi bilo udobnije. Ali mislim, to sve pokrivamo izričito samo mi. Evo, ja otkako radim, stvarno smo jednom dobili uniformu i dobili smo i klompe. I od tada niti jednom. Od tada niti jednom, ali evo, govorimo, Marko me demantirao, rekao je da ćemo dobiti sada i naručeno, pa ne bih htjela. Pa evo, naručene jesu, jesu uzorci jesu naručene, pa evo, to bi trebalo, ja se nadam, kroz skoro vrijeme doći, tako da... Ali to je doista poražavajuće što sami sebi... Da. Taka nam je vlada. Da sustav nije omogućio osnovne uvjete tako za je. Rad. To i zapravo osnovni nemate osnovne uvjete za rad. Tako, rad. Je. Tako, je. Tako je. I zbog tako toga se ide u prosvjeda. Hoće li doći do štrajka? Evo, rekli smo, sutra prosvjedujete, pa veliki prosvjed 12. svibnja. Hoće li u konačnici, ako ovi prosvjedi ne uspiju, ići se u neke glasnije prosvjede, jer smo rekli da ovaj sutra mirni prosvjed. Hoće li se ići u glasnije prosvjede i u konačnici u štrajk? Pa evo, postoje sve mogućnosti. Vidjet ćemo kako će se razvijati sad ova situacija. Pa evo, kasnije će vjerovatno će se ići u dogovor sa ostalim sindikatima ako se ništa ovdje ne riješi. Tako da uvijek postoji mogućnost za štrajkove. Ono što mi je zanimljivo od kad radim u medijima, a to je vječiti problem, ne samo od kad ja radim, nego je to stvarno dugogodišnji problem situacije u hrvatskom zdravstvu. Mislim da su problemi skoro sa svakim ministrom bili, da je bilo veliko nezadovoljstvo i sad imamo s Vilijem Berošem, prije njega je bio Milan Kujundžić. Zašto do toga dolazi? Što mislite? Vi ste ovo djelatnici u zdravstvu. Zašto je zdravstvo u kolapsu? Zašto vladajući, zašto ministri nemaju razumijevanja? Pa evo, ja mislim da ministre nemaju razumijevanja zato što su oni sami liječnici, pa onda misle da su oni tu u zdravstvu sve, da se bez njih ne može. Ali evo, ja opet napominjem da nisu sami u zdravstvu oni. Tu su kolege, medicinske sestre, tehničari, mi nezdravstveno osoblje. Tako da evo, oni vjerovatno misle da su oni bogom dani i onda ti ministri koji su već i na vlasti, oni su sami liječnici i onda uvijek idu u korist njima. Tako da... Jer kad njih slušate u medijima, ispada da je svima super. Da. Nikad neće priznat evo, da su neki problemi. Evo, dok smo sjedili baš ispred, Marko je bio super, rekao, svi smo jedan mali kotačić zdravstva i bez spremačice, kuhara, bilo koga od njih, ne možemo funkcionirati. Ne samo bez mene kao medicinske sestre, nego bez bilo koga i nezdravstvenog i zdravstvenog radnika. Ja stvarno poštujem liječnike, poštujem i kolegice, sve, mislim sve u zdravstvu, ali smatram, evo upravo što je rekao Marko, da svaki naš ministar je i sam liječnik i prije, pretpostavljam, podilazi svojim kolegama, nego evo nama ili nas omalovažava ili što već čini to. Ne bih htjela komentirati, ali smatram da više podilazi svojim kolegama. Možda one misle da mi u zdravstvu njima ne trebamo, pa evo ako i ne trebamo, neka nas pošalju lipo na berzu rada, neka plaćaju vanjske suradnike, neki oni rade, pa da vidimo kako će raditi s njima, to jest kako će raditi bez nas, jer evo, kao što je Ana rekla, svi smo mi zajedno tu, svakoga pokreće, počevši od spremačice do kuhara, do pralje u praone, do, ne znam, tehničke službe, pa do sestara i tehničara koji sve to moraju pripremiti da bi liječnik jedan mogao nešto početi, to jest ili operaciju ili nekakve preglede izvršiti. Tako da znači, sve kreće od malih ljudi koje se najmanje u ovome sektoru cijeni. Mislite, osjećate li se degradirano? Naravno. Itekako, da. Naravno. Već dulje niz godina. Da, tako je. Što kažu vaši prijatelji, poznanici, što mislite, kakve su reakcije na prosvjed koji ste najavili? Pa one podržavaju.
one podržavaju zato što i one znaju kako je stanje u zdravstvu kroz priče, na primjer, moje prijatelja, drugi koji su isto radili u zdravstvu pa su pošli ća, znaju i kakve su plaće, tako da onaj, podržavaju uglavnom ovaj prosvjed, tako da ja se nadam evo da će neko od njih i doći podržati nas sutra ispred bolnice, tako da... 10:50 smo rekli. Tako je. Mi smo danas, kolega Emerson je razgovarao s građanima, uzeli smo izjave od nekolicine građana koji su htjeli stati pred naše kamere. Pitali smo ih vrlo jednostavno pitanje, znaju li za taj sutrašnji vaš prosvjed i podržavaju li medicinske sestre, tehničare i nemedicinsko osoblje u prosvjedu. Idemo sad pogledati što su nam otkrili, pa ćemo se vratiti. Podržavam da treba platiti medicinske sestre. Pristojno, od njih mi ne možemo bez njih živjeti. I oni pružaju pomoć i to kakvu pomoć odlično. I treba ih se dati, ja sam za to. Ako nema do neka svakoga, skine građanima po 10 eura, 5 kako kome prema plaći ili prema mirovini. I da se sestrama dane, jer mi bez njih ne možemo. I ja ih cijenim i tako i doktorima. Pa podržavam jer nisu dovoljno plaćene i zaslužuju što god im treba onda. Bolje da dobiju svoja prava nego da nam idu iz države jer ipak je potrebno osoblje pa onda. Dakako, dakako. S obzirom na kakav je posao, što sve rade, nisu plaćene. Sigurno, što sve rade u bolnicama i na radnim mjestima nisu plaćene uopće kako treba. Ja smatram da bi trebalo dobiti veće plaće. Sad za štrajk ja ne znam, ali da, sigurno bi trebale dobiti. Jer one ipak se žrtvuju za naše pacijente, to je odgovoran posao i težak i tako da, da, u svakom slučaju da, podržavam. Kako da ne, uvijek za prava radnika, uvijek za prava i medicinska braća isto, ajde, bog. Sigurno. Ima do pravo i neka se bore. A zašto vi podržava medicinska sestra? Zato što smo svi ravnopravni. Ne jedan ima, drugi nema. Nego ako radu, ako radu u bolnici, kako su doktori dobili, treba i dobiju one. I to je okej, okay, no? Da, u svakom slučaju podržavam, jasno. Pa ne znam što bih rekao. Ja vjerujem da oni imaju razloga, ne bi bez veze tražili svoja prava. Jer, eto tako, ja smatram da. Trebala bi. Trebala bi bolje biti plaćena. Ja podržavam i trebaju oni dobiju veću plaću, jer one nije lako raditi u bolnici. Imaju pravo, one još više radu nego i doktori svi. I trebali bi dobiti, jer bio sam u bolnici i operirao, prije nešto vidio sam kako one radu i tako. To je onaj jako ovaj, jedan nezahvalan posao. I one bi trebale dobiti, kako ne. Idu nam vani medicinske sestre i trebale bi da ostanu tu u nas. Nećemo imati poslije ni medicinskih sestara, ni doktora, ni nikoga. Apsolutno, to je najteži posao jer medicinske sestre su te direktne koje su sa pacijentima i one su najiscrpljenije u svim medicinskim zahvatima i u svakoj bolnici koji god prošao znaju da su medicinske sestre duša svake bolnice. U svakom slučaju trebaju dobiti zasluženo za svoj rad. U svakom slučaju to je nama kvaliteta života, nam strašno pada zato što nemamo dovoljno medicinskog kadra, pogotovo medicinskih sestara koje su bitne za svakog pacijenta. Evo, jedan naš sugrađanin je rekao da su medicinske sestre duša svake bolnice, jako lijepo i ovo, evo, čuli ste, građani vas podržavaju u potpunosti, što vam zapravo daje dobar vjetar u leđa sutra na prosvjedu. Tako je. Jeste li zadovoljni? Naravno. Zbog ove podrške? Naravno. Ja se nadam da će neko i od sugrađana doći podržati nas ispred bolnice. Vjerujete li da će vas liječnici podržati? Što oni kažu? Pa ja vjerujem da hoće. Evo, iskreno vjerujem da hoće, jer sve izjave koje sam isto tako čitala, proučavala, svi govore da se, mislim, imamo pravo boriti za svoja prava. I ne vidim razlog zašto nas ne bi podržali, jer, mislim, trebali bi skupa svi funkcionirati. Sad je ovo ispalo kako je ispalo. Oni su se izborili za sebe i neka su. Ja bih voljela da u našoj državi svak ima idealne plaće, ali isto tako tvrdim da se svak treba boriti za sebe. Pa evo, ja se nadam da nas podržaju,
ako i nas i ne podržavaju, evo, mi ćemo se i dalje boriti. Vjerujete li da će izaći sutra? Pa ja ne vjerujem. Ne vjerujete da će izaći sutra s vama, dati vam podršku? Možda mali broj. Da. Možda mali broj. Da. Možda će biti zaposleni. A, moguće. A opet ne mogu bez vas. Da, ne mogu bez vas. Koliko vaših kolega je otišlo? Vi ste evo rekli da su neki vaše kolege otišli izvan zdravstva. Gdje su se zaposlili i bili se ikad ponovno vratili? Pa, zaposlili se u privatnim firmama, hotelima, a ne bi se više vratili. Tako da, ne bi se... ja sam neke zvao i sada kad su bili ovi raspisane natječaje za električare, za piture, za montere. Međutim, niko neće prvo radi plaće i osnovno radi plaće, jer imaju veću plaću u privatnom sektoru, tako da ne misle se vraćati u bolnicu. Znači, bolje im je ovako, više zarađuju? Naravno. Više zarađuju, isto rade. Nije im neki veliki posao ni u privatnika. Čak neki govore da nekad rade manje nego što rade u bolnici. Tako da ona što se tiče plaće, svi idu u privatnika, neće niko da se vrati u bolnicu. A kako vi uspijete uskladiti? Evo, praktički saznali smo da radite dva posla. Kako to uspijete? U odjelu ste nabave i vozite, povremeno vozite. A ovako, vozite... nabavi sam od 7 ujutro do 3 popodne i onda tjedan dana sa kolegom se mijenjamo u pripravnosti. Tjedan dana on, tjedan dana ja, s tim da sam u pripravnosti samo od 3:30 popodne do 7 ujutro, do sljedećeg dana. A onda sljedeći tjedan preuzma on tu pripravnost. A ujutro je on vozač inače onaj u bolnici, tako on ide ovako u poštu, ide banku, ide kad treba nešto za tehničku službu kupiti ili nekakve druge potrepštine, tako da ono ide se u nabavku i on obavlja inače te poslove, dok sam ja i dalje onaj u nabave, to jest dole u centralnom skladištu bolnice. Dobro, a vi vozite povremeno? Tako je. Ne vozite stalno? Ne, povremeno ovako kad je pripravnost ili kad njega nema, kad on vozi transfuziju na teren, kad idu kupi krv, onda nekad ja isto uskočim tu, tako da ono, dobro, vi ste, potpomažemo da, se. I vi ste večeras također u pripravnosti? Tako je, večeras u pripravnosti, ujutro znači, do 7:30. Dobro, što znači digli biste se ovdje iz emisije ukoliko tako je vam netko zazvoni, to je zazove na telefon da bi trebalo poći ili po trombocite, to je po krv na aerodrom ili u Split ili ako ima nekakav transport pa treba poći u Split pokupiti sestru ili i doktora pa i vratiti ovdje u grad, tako da ono, neka se znalo dogoditi, dobro, još nije uvijek mene, ali je s kolegi u 2-3 po ponoć da bi ga nazvali da treba ići u Split pokupiti ona ili inkubator ili sestru tehničara, doktora je vratiti ih u Split koji su imali transport. Vama se to još nikad nije dogodilo, meni tako još da u sred noći nije, tako idete. Je, meni još nije u sred noći bilo, tokom dana je bilo par puta, ali evo u sred noći još nije. Koliko vam je stresno? Pa za sad još nije. Za sad još nije, Bogu hvala, evo mogu još izdržati. Držite tako se da... već 20 godina, da, pa mogu još 20. Pa možete do mirovine. Da, da. Medicinski sestara i tehničara jako puno nedostaje i sami ste rekli podatak skoro 400, oko 385 da, ako se tako ne je, varam. Tako je. Kako to funkcionira na odjelima, konkretno na vašem odjelu, kako se pokrivate? Pa evo, nas trenutno na mom odjelu gastroenterologije ima. Do prije 3-4 mjeseca bila je glavna sestra i nas dvije sestre u smjeni. To je funkcioniralo nikako. Sestre u smjeni su i dijelile terapiju, i vozile pacijente, i obavljale njegu, i sve što nasljeduje. A onda se stanje popravilo jer smo dobili i jutarnju sestru i njegovateljicu i sad posao teče glatko. Na drugim odjelima, naravno, manjka sestara i to padne sve na sestre u smjeni. I to je, naravno, posao se obavi najbolje što se može obaviti. Pacijenti, opet ponavljam, nikako ne trpe i ne smiju trpiti, mi smo tu zbog njih. Ali bez daljnjega to je stvarno velik broj i to stalno ponavljamo da jedna sestra obavlja posao očito za tri sestre. Što smo se mi znali smijati i govoriti neka nam daju po tri plaće, pa ćemo, mislim, smiješno, naravno da se to neće dogoditi, mi se govorimo, šalimo s time, ali to je stvarno poražavajuć broj. To je, mislim, 380 sestara za samo našu Dubrovačku bolnicu, a gdje su sve ostale i opće bolnice i klinike i sve ostalo. To je užasan broj. A to će biti još gore po meni. Zašto? Pa evo zato što isto tako koliko sam gledala, čitala, informirala se u bolnici,
Sad nam dolazi razdoblje gdje puno sestara ide u mirovinu. Koliko? Jel imate podatak? Pa evo, stvarno podatak točan nemam, ali... Ali baš ove godine ide dosta sestara. U narednih 5 godina. E sad, mi se stvarno nadamo odazivu srednjih medicinskih sestara iz završene medicinske škole. Će biti što više, naravno, njih koje će se odmah zaposliti. Ali opet, teško će se i taj broj sestara koji pođe u mirovinu nadomjestiti. Tako je. Je li vas strah nekada da se ne dogodi neka greška s obzirom da ste rekli da jedna sestra radi za tri? Naravno da jest. Milijun puta, baš sam to govorila Marku ispred, krenem prema sobi gdje sam krenula, što sam krenula napraviti. Onda stanem, vratim se, sjeti se gdje si uopće pošla. I teško je bilo kome ko ne radi sa mnom. Uvijek mi to kolege, naravno, između sebe pričamo. Ne mislim, ne događaju se stvarno greške, pazimo naravno, ali ono što mi radimo gore, teško je bilo kome ispričati. Evo ja pokušavam i ne znam, prijateljima izvan bolnice, mužu, sestri, bilo kome, mene niko ne razumije. Niko ne razumije što mi u stvari, tipa ne znam, kad radim noćnu smjenu, niko ne razumije što mi ujutro u 5 sati počinjemo raditi. I to je teško ikome i objasniti. Tko nije unutar tog tako sustava. Je, da, tako je. I teško i pričati s čim se sve susrećemo, sa kakvim smrtima, sa... I to je stvarno ovo što tražimo, zato vam govorim, to je mizerija i to što tražimo, ali evo, barem za početak da nešto dobijemo, jer naš posao je stvarno težak. Ne mislim, govorim vam opet samo nas, jer ja vidim jedna spremačica na našem katu, dočeka je tipa ujutro na cijelom katu da ima oprat samo 20 kreveta. Ona ima i očistiti 21 sobu, ona ima očistiti naše prostorije, ona ima očistiti 21 WC, ona, mislim, to je za jednu osobu previše. Sve su to, barem na našem katu, sve su to, ne mogu reći, starije spremačice, ali mislim nisu ko ja, cura od 27 godina, nego su to, mislim, starije žene kojima to nije lako sve napraviti, da se mi razumijemo, a pogotovo ne za ovu plaću. Strašno. Da. A na kojem odjelu najviše nedostaje? Pa evo, taj stvarno podatak nemam. Medicinskih sestara i tehničara. Taj podatak nemam, ali rekla bi možda da je to IL. Zato što po nekakvim europskim standardima trebala bi biti dvije sestre na jednog pacijenta. Kod nas su 3 sestre usmjeni na otprilike 8 do 10 pacijenata. Onda možete zamisliti. Da. Idemo uzeti posljednji reklamni blok. Još jedan kratki predah, cijenjeni gledatelji. Dobrodošli natrag, nastavljamo i dalje razgovor. Upravo smo tijekom reklama govorili kolika je važnost sindikata. Zapravo ne bi ništa ni dobili da niste u sindikatima. Tako je, tako je, tako je. Pa evo, sindikati sada idu sa državom isto u pregovore za kolektivni ugovor gdje tražimo isto onaj povećanje božićnice, povećanje regresa. Nisu to neka velika povećanja, to je možda nekih, nekih 50 eura bi išlo povećanje do onaj, za božićnice, regrese. S tim da još tražimo i uskrsnice, gdje bi se uskrsnice razlikovale između člana i nečlana. Član bi dobivao 200 eura uskrsnicu, a nečlan bi dobivao 100 eura. Tako da u biti onda ovi koji nagradimo... nisu članovi, svi će vam pohrliti da pa dobiju evo, oni 200. Ja se nadam, jer gledajte, neka pohrli. Što više ima naš članova, to je bolje nama za pregovore sa vladom. A koliko je vas članova ovdje u Dubrovniku, vašeg sindikata? Moga sindikata skupa sa Zavodom za javno zdravstvo, hitnom pomoći i sa Domom zdravlja i ovo ljekano što imamo negdje oko 200 članova. Što je tako i plus dnevna bolnica Metković. Aha, i tako, oni su s vama. Tako, i oni su s nama. Aha, to je naša podružnica u Metkoviću, tako da sve smo uzeli pod bolnicu, tako da imamo negdje preko 200 članova. Tako je, preko 200 članova ima, tako da ono, ja se nadam da će ih biti još više. Evo, svaki dan se neko novi učlanjuje, tako da ono, evo, idemo k tome da nas ima što više. Dobro, koliko vas? Pa evo, koliko se sjećam, Ivan je baš prije 2 dana govorio da je nas oko 500, čini mi se, u Dubrovniku. Prema tome, to je stvarno dobra brojka. Dobra brojka, tako je. Pa barem da nešto je Večerin rekao, 400 dođe sutra pa smo učinili, da. Mislim, stvarno... Veliku stvar. Tako je. Tako je. Rekla je Ana da će biti veliki problem da kroz 5 godina odlazi dosta medicinskih sestara i tehničara u mirovinu. Kakva je situacija kod vas s tim odlaskom u mirovine? Pa evo i u nas isto situacija taka. Kroz 1-2 dana iće nam isto par djelatnika, možda njih 6-7 će ići isto na u mirovinu. Na kojim pozicijama? Pa evo imamo vodoinstalatere, montere, strojare, s tim da smo evo jednome strojaru već 2. godinu zaredno produživamo onaj mirovnu, to je evo 67. godina mu je na putu, još uvijek radi,
jer nema ko raditi. Pa evo, priča se da će se produži još jedna godina do 68. do onoga maksimuma dokle se može ići. Za montera se isto priča, do kraja godine je tu, pa već se govori da bi mogli se i njemu produžiti, onaj, ako bude naravno htio pristati, tako da evo. Problem će biti veliki sa pronalaženjem radne snage, a to se ima već godinama vladi, onaj, govori da će doći do problema, da neće ima ko radi u zdravstvenim ustanovama, ali evo. Oni zatvaraju oči pred problemom. Tako je, zatvaraju oči pred problemom, ali bit će veliki problema tu. Da. Mislim, već sad imamo velike probleme, već sad u brojnim bolnicama su velike liste čekanja i sve, a kamoli, evo, kad još. Da, slušajte, dobro je dok još imamo ovako ljudi koji rade, koji hoće da uskaču kolegama. Oni su svjesni da provode u bolnici cijele dane, ali opet imaju taj nekakav feeling prema bolnici, pa dolaze, pa rade, da. I umorni, i nikakvi, ali ono, dok je još takvi ljudi, to će donekle funkcionirati, funkcionira još uvijek. A kad ne bude takvih ljudi... Je li vas strah da se zdravstveni sustav skroz ne uruši zbog ovakvih situacija što se gomilaju godinama? Pa evo, ja se ne bojim, upravo zato što 95% nas radimo ovo što je on rekao. Uskačemo, uliječemo jednim drugima, radimo kad nema nikoga, kombiniramo se, mijenjamo se, radimo kako znamo i umijemo, ali ništa ne pati. Ja se stvarno ne bojim po tom pitanju jer uvijek ćemo nekako naći način za riješiti problem da, taj. Da. Jer uvijek i kad manjka, evo kad je bilo vrijeme korone, znalo je ispast odjednom po 6 ljudi, pa smo opet radili smo 24 sata, pa kombinirali smo se nekako, posao isto išao, nije ništa štekalo, nije ništa, mislim. Tako je. Ljudi su dolazili iz doma, naravno odradiš noć, pa malo si doma, pa opet ideš raditi, ali niko se nije bunio. Znali smo mi naravno između sebe, bunimo se naravno, Bože ali moj, to je tako. Sve je išlo. Za kraj, što očekujete od sutrašnjeg prosvjeda? Je li vam ovo prvi prosvjed? Prosvjedovali ste nije, i prije? Nije, prosvjed, mislim da je bio 2019. 5 do podne, 5 do 18, tako je, 5 do 12 je bilo. 2019. Ja mislim prije korone je to bilo, tako je, prije korone. Što očekujete sutra? Pa ja, evo, ja očekujem, kao što sam rekla, nadam se da će nas doći podržati i ljudi koji misle stvarno da zaslužujemo bolje uvjete. Očekujem od kolega, evo što smo rekli, barem da nas dođe 400, popunili smo stvarno lijepu brojku. Ja očekujem da će na koncu stvarno udovoljiti ovim našim uvjetima. Vi isto? Da, pa evo ja isto očekujem to. Nadam se da će sve kolege doći, tako da nas ima što više i da možemo to izgurati. Evo, da se vidi da nas ima, da smo svi tu i da smo svi djelatnici zdravstva i to je to. Hvala vam puno što ste bili večeras moji gosti, što ste izdvojili vaše vrijeme i vi što ste došli tijekom evo u pripravnosti ste. Nadam se da će vam prosvjed sutra biti uspješan. Mi ćemo ga svakako medijski popratiti i izvijestiti u našem dnevniku. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste pratili večerašnju točku gledišta. I evo sutra poziv, ukoliko želite dati podršku medicinskim sestrama, tehničarima, ali i nemedicinskom osoblju, možete to učiniti u 11 sati ispred Opće bolnice Dubrovnik. Hvala vam puno i lijepi pozdrav.